Hasta la vista, baby. Primori e Ucontri. E sjajno. Pogodak postiže Anđelo Šetka. Sjajno je povukao Xavi Garcia. I bit će to prvo isključenje na utakmici. I prvi igrač više za grčku momčad. I pogodak. Pogodak našeg Hrvoja Koljanina, koji je sjajno desnicom opalio iz neposredne blizine za iza Olympiakos. Sjajan udarac iz daljine. I pogodak, bio je to Fotis Blanis. Riječka obrana je novi napad Primorja. Dvije minute su do kraja prve četvrtine. Jelača. Hoće li biti isključenja? I sjajna realizacija. Odlična akcija riječkih vaterpolista. I Ivan Krapić ovo ne propušta realizirati. Skizas. Mazis. Skizas. I vrlo lukavo. Vrlo lukavo rješenje. Lopta je jednostavno preskočila Zdravka Radića i odvratnice. Novi je napad Primorja. Garcia. Garcia se ne odlučuje na udarac. Xavi Garcia hoće li sada pokušati? I lopta na 2 metra za Paškvalina, koji iskorištava ovu prigodu i sjajno izokreta desnom rukom pogađa pogotku s igračem više iz 4 pokušaja. Primorje kreće u novi napad i sjajan pogodak. Bravo za Samira Barača. Kakva je to bomba bila. I vaterpolisti Primorja imaju prigodu doći i do 2 pogotka prednosti po prvi put na ovoj utakmici. Barač. I odličan udarac i pogodak. Samir Barač. 5-3. Prvi put na osjetnu prednost u ovoj utakmici. No, novi je napad Olympiakosa, trebalo bi se sada obraniti. Brzo ide ta lopta i na nesreću završava u mreži vratara Zdravka Radića. Snažno je odapeo kapetan Olympiakosa, a nastavio po 6. put. I sada je opasno. Dva igrača više imaju Grci. Zaista će se sada biti teško obraniti. Sasvim su se približili riječkome golu. Tko će odapeti taj udarac? I tu je Dimitrios Mazis. Dimitrios Mazis ga s radošću sjetiti finalne utakmice u kojoj je Jug pobjedio upravo grčkog Olympiakosa sa 8-7 tek nakon produžetaka. Pogodak je tada postigao Mile Smodlaka. A sada na početku treće četvrtine
pogodak ne postiže Miles Modlaka, već Deneš Varga za Norje. Treba će pucati iz daljine. Ko će se odvažiti? I odlično! Kakav pogodak! Xavi Garcia iz velike daljine doslovce probušio zaspalog Deligianisa. Terac. Peterac je dosuđen za Olympiakos. Na vratima Riječana Zdravko Radić, međutim tu nije bilo pomoći. Dimitrios Mazis ne propušta pogoditi. I lopta je za Riječane. Odličan pogodak! Sjajno, Xavi Garcia! Kakva je to bomba! No, ništa zato. Utakmica ide dalje. Olympiakos je u napadu. Pokušaj na 2 metra. Do lopte je došao grčki centar. Kolombos i između dvojice riječkih branića pogađa za novo smanjenje riječkog vodstva na 1 razlike. Kolomborba vodi tu u bazenu, bili su tu Fotis Blanis i Fran Paš. Riječko Primorje i pogodak. Pogodak postiže Xavi Garcia. Vrlo siguran s 5 metara u desni centra Murikisa. I Primorje ima priliku doći do 3 pogotka prednosti i iskorištava je upravo u ovom trenutku Deneš Varga. Sjajno je to bilo proigravanje za Kirala, taj udarac. I od Radića kreće novi napad. Pressing sada igraju Grci na cijelom bazenu, ali tu je bljesnula nova kontra. Strijelac je ovog puta Angelo Šetka. Grci su pokušali s igračem više. Vrlo se bitno sada obraniti. Ruke trebaju biti u zraku. Međutim, ipak ne može se svaki put spriječiti pogodak Grka. Bio je to vrlo snažan udarac. Ponovno ima igrača više. Po 6. put danas. Brzo ide ta lopta. Barač. Garcia. Garcia se odlučuje za udarac i pogađa. Xavi Garcia sjajno ga je pronašao. Kapetan Samir Barač na desnoj 12-8. No, nespretno je sada Radić dobacio loptu, odnosno žabicom je lopta pobjegla od riječkog igrača. Kontra će biti Olympiakosa i naravno pogodak. 9. pogodak za grčkog prvaka. Sve je loše krenulo u ovoj akciji od nespretnog dodavanja. Nema se što reći ni prigovoriti ovoj utakmici i izvedbi riječkog sastava. Odigrali su upravo onako kako su se i dogovorili, kako su i najavljivali prije utakmice.